Nedavno je u Tomislavgradu osnovana jedna nova politička stranka. Možda ste čuli, možda niste. Demokratska obiteljska stranka, a na čelu iste nalazi se gospodin Marko Bagarić. Naš današnji sugovornik kojeg, evo za sam uvod, pozdravljamo, želimo dobrodošlicu i naravno zahvaljujemo što je pristao dati intervju za portal Dnevno Ba. Hvala vam na vašem pozivu i hvala i pozdrav vašim čitateljima. I čitateljima i gledateljima. I gledateljima. Evo Marko, za sam početak možemo vas odmah pitati što vas je ponukalo da osnujete jednu novu političku opciju za prostor Tomislavgrada i Herceg-Bosanske županije? Pa jednostavno stanje u kojoj se trenutno Herceg-Bosanska županija nalazi. Znači kada uzmemo činjenice, onda je Herceg-Bosanska županija trenutno u federaciji jedna od najnerazvijenijih županija, ako ne i najnerazvijenija. Što u biti nikakvog nema smisla, jer Herceg-Bosanska županija jedan je neobrušen dijamant koji ima ogroman potencijal za razvoj i ovo stanje nikako ne uslikava ljude i tu županiju koja, u kojoj se mi nalazimo. Gdje vidite ili koga vidite kao glavnog krivca za jedno takvo stanje? Pa to je širok pogled, znači moramo to sad najlakše reći političar. A i ja sam tu kriv jer nisam na vrijeme reagirao i mi svi uzimamo dio odgovornosti prema tome. A naravno glava najviše snosi krivnje za to, a to je vlasti koje vode ovu županiju. Znači... Dobro, evo kad sebe spominjete, što nam možete ovako u par riječi i rečenica reći o sebi, tko je Marko Bagarić, čime se bavi, obiteljski status i tako dalje? Pa eto, Marko Bagarić je poslovan čovjek, imam informatičku firmu u Tomislavgradu, imam obitelj, 4 djece, živio sam u Njemačkoj dosta dugo, 20 godina, vratio sam se sad ovdje, sad ovdje živim i pokušavam ovdje stvoriti bolju egzistenciju za sebe i za svoju obitelj. Možda vas je upravo tih dva desetljeća života u Njemačkoj ponukalo da pokušate nešto promijeniti u svom rodnom kraju. Tako je. Znači, upravo ta, kako sam 20 godina živio, vrlo dobro znam stanje koje je u Njemačkoj i Bavarskoj, koje se ja živio, koja je jedna od najrazvijenijih regija. A sad, najrazvijenijih regija Evrope. I sada živim u najnerazvijenijoj regiji Bosne i Hercegovine. I to je za mene jednostavno te razlike kada se malo analiziraju, malo pogledaju, tu se more dosta utjecati, dosta se može raditi, ali mora se početi s tim raditi, može se to pokrenuti. I ja tu ne vidim političke volje da se tu krene i zato sam ja i nekoliko entuzijasta pokrenuli Demokratsku obiteljsku stranku da... To je mlađa, starija ekipa, krug ljudi koji je formirao tu stranku. Pa, relativno su mlađi, dajmo reći, mada nikoga nismo mi izgraničili, ako ima čovjek 70-80 godina, ako je vitalan i želi nešto napraviti, dobro je došao, dobro si došao i oni mlađi. To u biti nije neka prepreka, sad su trenutno mlađi, ali stranka je cilj da se omasovi, mi ne želimo da ovo bude po principu ja stranka, ovo mora biti, trebalo bi biti širih razmjera stranka, jer to nema smisla, to je samo pitanje vremena kad se ugasne, ako to ostane na jednom čovjeku ili na par ljudi, to nije to. Evo pred Demokratskom obiteljskom strankom u mjesecu listopadu, prvi izbori na koje izlazite, kakva su očekivanja što se tiče konkretno županije Herceg-Bosanske, jer koliko smo upoznati, tu se jedino sad za sada pojavljujete kao stranka, koliki broj mandata u skupštini županije Herceg-Bosanske očekuju? To je dobro pitanje. To je dobro pitanje, koliko očekujemo. Jednostavno, na to se pitanje ne mere odgovoriti. Mi imamo svoj plan i svoj program i ako to narod prepozna, onda možemo očekivati bolje rezultate. Ako narod to ne prepozna, onda nećemo očekivati nešto. Znači, na nama je, znači na meni je da odradimo jedan posao u koji smo mi uvjereni. To je na nama. Da stavimo ga na stol. A hoće li to neko prihvatiti ili neće, nek bolje pobjedi. Mi jednostavno u Herceg-Bosanskoj županiji, ne znam sam, mi želimo jednostavno preuzeti vlast, mi želimo da se ovo ludilo, da se ovaj horor završi, da ova županija krene putem koji treba krenuti, a to je da bude jedna od najrazvijenijih
županija u cijeloj regiji. Ona ima taj potencijal. Što je to što možete ponuditi vašim potencijalnim biračima, građanima i Tomislavgrada i ostalih općina u Herceg-Bosanskoj županiji? Pazite, to se ne može kratko definirati, rećemo, jednom riječi ili čarobnim štapićom. Mi ćemo riješiti probleme svoje stanje u koje se treba dovesti. Znači, politika mora biti 24 sata, voditi ovaj narod, mora biti uz taj narod i mora boriti se za ovaj narod. To jednostavno sad nije u stanju ova sadašnja vlast. Mi imamo svoj program, znači, na mnogim razinama, skoro svim. Prvo, jedno od najvažnijih nam je obrazovanje, reforma obrazovanja, jer sadašnje obrazovanje je izvor svega zla koje je ovu županiju, a i ovu cijelu regiju, Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku, našao. Loše obrazovanje je jednostavno loša stvar. Dalje, naravno, razvoj poljoprivrede, razvoj gospodarstva, animirati dijasporu našu koja je užasno jaka i prema njima se obratiti, znači to su te naše udarne teme. Isto tako, borba protiv korupcije, to je jednostavno naš glavni cilj. I sad ako vi jednu stvar od ovoga izostavite, vi ništa niste napravili. Ako imate jaku korupciju i sve drugo riješite, vi ništa niste napravili. Ako imate sve riješite, imate loše obrazovanje, ništa niste uspili. Znači, to je jedan kompletan sistem i ako negdje pušta, onda jednostavno ne drži vodu. Pošto ste vi iz Tomislavgrada, vaša općina je prije rata nekad imala nekih 30.000 stanovnika, koliko mi je poznato, danas negdje upola manje, ali zato imate veliku baš tu dijasporu. Koliko u Tomislavgrađana živi u dijasporu, imate li te podatke? Pravo da vam kažem, nemam podatke, ali sigurno, pa sad kad računate oni što su nekad oselili u Australiju, onda oni imaju sad četiri, pet generacija. A toga ima možda i 100.000, ajmo reći, znači, ali sad, poslije rata je sad... Ali evo, u posljednje vrijeme, zadnjih godina je velik taj broj ljudi iz Tomislavgrada, pa i drugih, naravno, općina Herceg-Bosanske županije koji iseljavaju vani. Kako to spriječiti, zaustaviti? To je masovno iseljavanje, počelo još pogotovo sad kada je Hrvatska ušla u Europsku uniju. Prema nekim podacima, iz Herceg-Bosanske županije oko 5.000 ljudi otišlo u zadnjih 9 mjeseci, što je jednostavno porazujuće za te ljude, za nas, sve za vlast. Kako to zaustaviti? Znači, kako sam to rekao, da bi ovdje čovjek živio, htio živjeti, opstao, on bi morao, prvo se mora dati preduvjet da ljudi nešto rade, da jako gospodarstvo. A kako sam rekao, gospodarstvo počiva na temeljima borbe protiv korupcije, dobrog obrazovanja. Naša županija, a i drugi ostali u Bosni i Hercegovini su politički izolirani. Ne mogu se sjetiti kad je nekada jedan političar bilo kojeg nivoa, i općine, i županije, federacije, države, otišao negdje u neku regiju i predstavio tu regiju. Znači, ova županija je jednostavno izolirana. Ako ste politički izolirani, onda ste izolirani od investicija, investicije bježe od vas, ako investicije bježe od vas, onda i vi bježite jednostavno jer nema tu. U samom nazivu stranke spominje se riječ obitelj. Obitelj čini se u posljednje vrijeme, zadnjih godina, negdje na nekim marginama. Kako se tu može ići naprijed, što vi možete ponuditi da bi se ta obitelj očvrstila u jednom lancu kao ono što se kaže najbitnija karika, bar što se tiče hrvatskog dijela Federacije Bosne i Hercegovine i cijele Bosne i Hercegovine? Pazite, nama se često govori, mi smo stranka koja nema hrvatski predznak. I onda se pita, hoćemo li mi dovoljno zastupiti hrvatske interese u federaciji, u Bosni i Hercegovini ili tako dalje. Neka meni neko kaže koji je važniji segment života, osim
obrazovanje. I tu smo mi položili sve najviše, položili smo, na to smo se fokusirali, na to obrazovanje. Ako nama sad nije dobro, da za 10 godina bude dobro našoj djeci, jer oni će biti živi. Jer ako mi za 10 godina ne imamo ništa, ne vidimo tu viziju, onda nije to to. I znači roditelji, ako ne vide da njihova djeca imaju adekvatno školstvo, oni će se zbog toga najprije odseliti. Znači, gospodarska situacija teška je, znači tu se može neko otići, malo nešto zaraditi, dati, ali ako vidite da vaša djeca ispaštaju, onda ćete jednostavno dignuti sidro i to se upravo radi. Da, postoje li suradnja između vaše stranke s nekom drugom ili drugim političkim strankama na županijskoj razini? Ha, pazite, mi pričamo, razgovaramo sa svima, posebno sa ovim malim strankama koje se nisu eksponirale, koje nisu bile na vlasti. Mi smatramo ove koji su bile na vlasti, one su nas doveli do ove i sa njima ne vidimo jednostavno temelje za suradnju. Sa nekoliko par malih stranaka pričamo, komuniciramo, pomažemo jednim drugima. Možda čak dođe do neke suradnje, mi smo otvoreni, ali to mora biti jednostavno na programskim načelima, jednostavno koalicija, na primjer, zbog koalicije nam nas ne zanima. Ako tu i jedan dio našeg programa mora se uključiti. Dobro, što se tiče same županijske razine vlasti u Herceg-Bosanskoj županiji, kako biste ocijenili sadašnju aktualnu vlast koja je tu, znači, participira u ovom zadnjem mandatu od 4 godine, istina, mijenjalo se tu nešto, bio je prije gospodina Rimac premijer, pa je došla nova vlast. Kako gledate i na jedne i na druge? Kako bi ih ocijenili? Pazite, to je čisto politikanstvo. Znači, ja ništa, ja ne vidim ni jednu promjenu, ni jednu, neki novi cilj, neku novu viziju, ni jednih, ni drugih. Premijer Rimac, dok je bio, njega okarakterizira da je on dok je radio, dok je bio 7 godina premijer Herceg-Bosanske županije, on je paralelno radio honorarno u županijskoj bolnici. Ja znam ljude koji su, da bi došli kod njega porazgovarati o nekim temama vezu županiju, prijavili se u bolnicu kao pacijenti i onda kad dođu na red kaže, pa na mene ništa ne boli, nego ona, ja bi s vama popričao. I tako je mnogo ljudi u cijeloj ovoj priči, znači svi, na svim nivoima je tako. Ja sam jednom kada je se ova vlast formirala, gospodin Ivković, ovaj sadašnji premijer županije, najavio, mi moramo, kako izborna godina, počeo zapošljavati pripravnike, znači to je ona isti stara priča gdje se gruva u taj javni sektor, ljudi koji su na kraju podobni birači. Priča je znači ista u biti. Ja ne vidim. Županije u ogromnim dugovima zapošljavaju nove pripravnike i uvijek tako pred izbore. I ne tako, samo u vašoj županiji, nego općenito kad se pogledaju i ostale županije u Federaciji Bosne. No, jeste. To je nagruvalo se u javna poduzeća, na primjer naše Herceg-Bosanske županije. Tu je jedno poduzeće, na primjer, koje radi 30 milijuna maraka prometa godišnje, koje ne kupuje robu, ne obrađuje robu, ne skladišti robu, koje samo gotovo cijepa i prodaje, i na kraju to poduzeće završi sa neki 1% dobit. To je jedan, znači tu je prenatrpano ljudi. Ja osobno ni jednog radnika ne bih se otpustio, ali bi sigurno stavio na teret da se pravi finalni proizvod, da se ide dalje, da se i taj javni sektor uzme teret tom poduzetniku i malom čovjeku koji je zapušten, koji je jedva kraj skrenuti. Dobro, evo, kada već ocjenjujete razine vlasti, možemo se prebaciti sa županijske i na općinsku, općina Tomislavgrad, načelnik Ivan Vukadin, kako ste zadovoljni njegovim radom i njegovih službi? Načelnik Ivan Vukadin, on je radi svoj posao, ali jednostavno ta inicijativa za gospodarstvo, to je premalo što se radi. Nama je prošle godine gotova tvornica koju su naši iseljenici doveli u Tomislavgrad,
otišla zbog nekih birokratskih razloga. Ja mislim da tu, pogotovo na tom polju, na gospodarstvu, jednostavno, odavno niko nije ništa učinio, niti ova vlast sa načelnim tom Vukadinom, niti prošla sa gospodinom Prkom. Znači, to je jednostavno nepostojeći taj segment. A to je jedan od najvažnijih. Jeste li imali kakve koristi onda bar od federalne razine vlast, pošto i tamo imate jednu bitnu kariku, a to je gospodin Ante Krajina, aktualni ministar financija u vladi Federacije Bosne i Hercegovine, on je također iz Tomislavgrada. Jeste, on je iz Tomislavgrada, a u njemu je nadređen i prije bio gospodin Jurišić, koji opet je se plesalo po njegovim komandom. Znači, komu je sad nadređen, kažete prije bio Jurišić? Pa sada je se on otišao se tu iz HSP-a, ja, to je stvarno neka zavrzlama, što bi rekli. I jednostavno, ko je tu, s kim, kada, ja, malo je to teško. I pazite, mene osobno ta federalna razina, to je jedan džungus koji ne mereš ni pregledat kamali onaj... Uglavnom, vaša županija malo u korist svega toga ima. Da, malo korist jednostavno, nije samo, sad ne može da gospodin Krajina došao i istresao neku ogromnu kesu općini Tomislavgrad i cijeloj županiji, opet ništa niste napravili, ono što sam rekao, znači ako niste riješili korupciju, ako niste riješili školstvo, zdravstvo, znači to je, znači, ne pomaže ništa. Dobro, evo i za kraj neka vaša poruka našim čitateljima, gledateljima, vašim potencijalnim biračima u Herceg-bosanskoj županiji za ove sljedeće listopadske izbore. Pa pazite, mi ne želimo biti od nekih velikih riječi. Mi smo nova stranka, mi smo toga svjesni i mi želimo sami sebe pokazati na djelu. Znači, mi smo već sad krenuli u neke stvari koje do sada niko nije napravio. I tako želimo nastaviti. Znači, do izbora sigurno imamo jedan dobar boost program da krenemo u tim našim, prema našim programom koji mi smo sebi zacrtali. Da i mi sebi pokažemo da mi možemo to uraditi. Znači, to je za nas nov teren, mi smo mlada stranka, ali jednostavno i taj teret koji smo iznijeli do sada sa osnivanjem, registracijom, to je ogroman teret, mi i tim putem želimo nastaviti, mi ne želimo da nam bude lakše, mi želimo se boriti za svoju djecu, za ovaj narod. Ja osobno prvi mogu, najlakše mi bio otići u Njemačku ili negdje, ali jednostavno ne želim jer sam ubijeđen kada ovdje se stvari slože u Herceg-bosanskoj županiji da će ovdje biti raj na zemlji. Ništa, Marko, hvala vam još jednom na ovom razgovoru i puno sreće i vama i ljudima iz vaše stranke i na ovim sljedećim izborima i svakim sljedećim, jer vjerujem da će stranka nastaviti, da se neće tako brzo ugasiti kao što su mnoge druge nedugo nakon svog pokretanja, nego da ćete baš zaživjeti, da će demokratska obiteljska stranka postati jedan respektabilan čimbenik za početak, bar na županijskoj razini, a u budućnosti na višim razinama vlasti. Jeste. Ja sam tu isto dobro, imam dobar predosjećaj da će ova priča biti nešto. Često sretnem ljude na ulici koji nas pozdravljaju, koji kažu dobro je, borite se, na pravom ste putu. Isto kad vidimo sad ove druge priče, recimo regionalne stranke, tu možemo vidjeti da je tu jedan, da se razvija jedna dobra priča, na primjer u Hrvatskoj Metkoviću, gdje su došli mladi ljudi koji su se otarasli, i SDP-a i HDZ-a izabrao je regija svoje ljude i ti ljudi, i ono se pokazalo kao pun pogodak. U Posavini radi isto posavska stranka, na primjer, se ja živio u Bavarskoj, operira CSU, isključivo bavarska stranka koja, za koju vi ne možete glasati u Berlinu, u Frankfurtu, negdje oni su regionalno, sada je Bavarska najrazvijenija, kako sam rekao, regija Europe, a možda i šire. Ništa, još jednom hvala i puno sreće. Bio je to Marko Bagarić, predsjednik nedavno utemeljene demokratske obiteljske stranke.